Efendija Redžiću, selam aleikum. Aleikum selam. Evo nas večeras u Behar džamiji. Evo večeras je i Hafiz rekao, evo 13. mama se skupilo, da je ovo novi početak za naše zbližavanje, znači za naše jačanje. Šta vi imate reći s tim? Naravno, mi smo imali prije večerašnjeg mevluda sastanak imama sa područja ovog Međusa Medvest, Međusa broj 2 naše islamske zajednice u Bošnjaka Sjene Merke, koji je bio jako konstruktivan, u kojem je Hafiz Muriz Efendija na jedan, dakle, reprezentativan način kao naš oblast imam pokazao sva svojstva lidera, u kojima je jasno naznačio, dakle, jedan, možemo slobodno reći, novi kurs. Nije to ništa novo, ali jeste novo u smislu, dakle, pojačanog smjera ka što boljem uvezivanju džamata, ka što boljem koordiniranju aktivnosti u okviru međlisa, kako bi bili u mogućnosti jedni drugima otići, jedne druge posjetiti. I pomagati. Naravno, pomagati, solidarisati se, tako da ovaj međlis bude, mogu slobodno reći, i primjer drugim međlisima. Hafiz Muriz zaista to vodi na jedan fantastičan način i mi smo sretni da imamo takvog jednog oblasnog imama. Evo danas smo obišli malo i džamiju gdje ste vi imam, kupola još nije gotova, znamo da je trebala biti u decembru, nije do vas. Evo. Džamija selam u izgradnji, negdje na pola puta, ako Bog da, naniže smo krenuli u smislu, znači, tereta, dakle, dostigli smo onaj uspon, sad je, ako Bog da, sve lakše u tom smislu. Kube jeste trebalo biti postavljeno prije nove godine, međutim, znate kako je u izgradnji, vrlo je teško te rokove ispoštovati uvijek. U finalnoj je fazi, mogu reći, bakar se naime stavlja trenutno, očekujemo, ako Bog da, ne smijem prognozirati u narednih nekoliko sedmica, da budu, ako Bog da, prvo veliko kube, pa onda ova tri manja kubeta ispred, idemo, ako Bog da, naprijed, pokrivanje džamije, zatvaranje od ozgo i tako. Evo još za kraj vaša poruka za slušalce radija Naše riječi i gledalce Bosansko-Američkoj televizije. Najljepši skup na kojem jedan Bošnjak može biti je Mevlud. I svako onaj ko prisustvuje Mevludu, to svjedoči svojim osjećajem u srcu. Večeras nam je bilo u Behar džamiji prelijepo, osjećali smo se kao što se uvijek osjećamo na Mevludu. Čuvajmo svoju vjeru, čuvajmo svoju tradiciju, čuvajmo svoj bošnjački identitet, kao što smo to i do sada činili, ako Bog da, uz Božju pomoć i dalje.